Dobro. Nastavljamo tamo gdje jučer nismo stali. Knjižica broj 85. Nadopuna. Imamo 11 novih objava za ovu iznimno praktično važnu knjižicu, koju bi ja nazvao kruna cijelog nastojanja vezano za rad na vlastitoj duši, jer bez da razumijemo poruku sadržanu u ovoj knjižici, mi uistinu ne možemo valjano dokončati cijeli napor oko rada na vlastitoj duši, zato što su naše snage premale. Čak i ako spoznamo što nam je za činit, prije toga kakvi smo, i imamo volju činit, bez da razumijemo nužnost, važnost molitve i kolika je to milost za nas je, koja je njezina svrha, mi ne možemo dokončati rad na vlastitoj duši, a to je ono što nas vodi do konačnog cilja, sjedinjenja s Ocem, kroz ljubav i time povratak nazad u očinsku kuću. Dakle, 11 novih objava su razlog zašto sam ja odlučio u knjižicu koja je nedavno i završena nadopuniti. Ja bih smatrao grijehom ako bih imao za sebe, a ne bi ljudima koji su potrebiti dao cijeli paket. Budući da u međuvremenu jedan od prevoditelja uložio napor i preveo sve preostale objave vezano za molitvu, evo tih 11 ulazi u odabir za ovu knjižicu. I dalje smo u drugom najvećem poglavlju ove knjižice kojeg smo većinski obradili na seminaru u Splitu. Ja sve mogu onome koji me snaži, to je i glavno poglavlje knjižice, tiče se direktno rada na vlastitoj duši, postignuća konačnog cilja. Jučer smo prošli dvije objave, danas također dvije i onda prelazimo na sljedeće poglavlje. Obe objave za današnji dan isto su izvanredno praktično važne i za mene osobno opet daju cijelu sliku onog što ja vidim da je čovjek u potrebi za razumjeti da bi mogao valjano raditi na svojoj duši. Pa evo, Oče, tebe na slavu. Ja te molim da blagosloviš sve ono što ja govorim u tvoje ime, u ime Isusa Krista, da to bude živa riječ, da padne na plodno tlo duša koje slušaju i da u njihovim životima donese onaj veličanstveni rod istinskog preporoda zbog kojeg si ti evo i izgovorio u riječ iste istine, da ti se po Izaji 55.11 ne vrati besplodno, nego da urodi bogatom žetvom duše, i hvala ti na tome. Amen. Objava 611 je zauzela prvo mjesto u drugom poglavlju. Naziva je zemaljsko određenje ili svrha ili smisao ili namjena. Ista riječ na njemačkom. Dakle, ljudski život ima svoju svrhu, ima svoj smisao, ima svoju namjenu. I to je naše određenje. Zatim duhovni doživljaj, molitva i voljnost. Zemaljsko određenje, duhovni doživljaj, molitva i voljnost. Prva rečenica je kao uvijek iznimno važna, kroz nju nam Otac želi posaditi sjeme onog što nam želi reći u dušu, što kasnije zaljeva kroz objašnjenja tijekom objave, da bi u zadnjoj rečenici to kulminiralo i to bi bio plod kojeg on želi proizvesti u našem životu, i tako je sa svakom božanskom objavom. Pazi, čovjek na zemlji, ovo mi se sviđa, kad imamo okvir, kad imamo početak, kad imamo kraj, kad imamo odredišnu točku, kad razumijemo što nam je za činu da postignemo cilj. Pazi, čovjek na zemlji ima samo jedno određenje ili svrhu ili smisao ili namjenu. Dakle, naš život na zemlji ima specifičnu svrhu, samo jednu jedinu namjenu i smisao, i to je naše određenje. I ako bi mi živjeli na zemlji i sve učinili, a to ne postigli, naš zemaljski život bi unatoč uspjehu ili uspjesima bio bezvrijedan. To je kao što veliki perzijski pjesnik Jalaluddin Rumi kaže u jednoj od svojih pjesama, to je kao kad bi te kralj poslao na, kao glasnika na odredište, i ti bi imao vrlo važnu poruku za recimo drugog kralja, i ti bi na tom putovanju sve napravio, sve uspio, ali poruku koju ti je kralj dao da odneseš na odredište, ti ne bi isporučio. Time sve što si učinio bilo bi u stvari bezvrijedno, jer tvoja svrha tog poslanja nije ispunjena. Tako i naš život na zemlji, ponovit ću, jer je jako važno. Mislim, ove su objave toliki blagoslov za naš život, mi bi bili toliko izgubljeni
zaslijepljene. Mi bi živjeli stvarno nošene našom palom prirodom, obmanuti našom ohološću, ponosom. Mi uistinu ne bi razumjeli zašto živimo na zemlji i time ne bi uredili život da postignemo taj cilj. Time ovo je najveća milost, već da nam Otac govori, a kamoli da nam još uređuje sve da možemo i postići cilje zbog kojeg živimo na zemlji. Dakle, čovjek na zemlji ima samo jedno određenje ili svrhu, a ono je tako važno da čovjek ne smije postati nemaran, nego živjeti samo zato što je u skladu sa tim određenjem. Dakle, ako mi činimo bilo što što ne koristi ili ne doprinosi ostvarenju svrhe našeg života, to uistinu za nas nema nikakvu trajnu i pravu vrijednost. Time mi bi trebali u odnosu na konačni cilj, na naše određenje, svrhu i smisao našeg života vrijednovat, te primat i odbacivat sve i svakoga što nam u životu dolazi u susret. Baš kako Pavle kaže Filipljanima 3. poglavlje, hvala ti Isuse, stihovi 7 i 8. On je ranije radio jedno, ali kad je spoznao koji je cilj, koje je određenje da se nađe u Kristu Isusu, da je to veličanstvena nagrada, sve ono ranije, i tako bi mi trebali nakon prave spoznaje, počeo je smatrati gubitkom, jer mu oduzima ono što je najvrijednije i smećem čak. Samo da ga ne odvuče od onog što je najvažnije, on sve smatra gubitkom i smećem. I tako bi mi trebali. Dakle, da ponovim. Čovjek na zemlji ima samo jedno određenje, a ono je tako važno da čovjek ne smije postati nemaran. To znači zanemariti to, staviti to na drugo mjesto. Nego živjeti samo zato što je u skladu sa tim određenjem. Dobro, ništa što se nalazi u području duhovnoga ili duhovne sfere, duhovnog života, duhovnog kraljestva, božanskog izvora nije nevažno, jer samo putem duhovnog doživljaja, dakle upleva iz duhovnog svijeta u njegovu dušu, jer mi smo duhovna bića, jedino putem duhovnog doživljaja on može postići ono radi čega živi na zemlji. Pazi, ovo je bitno. Ulazak u zemaljsko, dakle kad duša uđe u tijelo, u utrobi majke i time kroz utrobu majke, rođenjem u zemaljski život koji ima svoju određenu svrhu, to je ulazak duhovnog u materijalno koje je omotano materijalnim i to materijalno ima također svoju svrhu da dušu stimulira na potragu jer ona nesvjesno osjeća da ovo nije njezina stvarna domovina. I ja mogu razumjeti na ovom svijetu moju potragu, jer uistinu ja sam nju osjećao duboko, to jedno nezadovoljstvo, jednu prazninu, jednu dubinu koja stalno pozivala, koja stalno nagonila na daljnju potragu. I to je točno zbog toga što duša zna kao duhovno biće zarobljena u tijelu, u ovom svijetu koji nije njezina domovina, da je ona ovdje po zadatku i ona traži sredstva, traži način, traži spoznaju kako se vratiti u svoju istinsku domovinu. I evo takvog istinskog ili probuđenog tražitelja Otac susreće kroz ove objave čiste istine. Dakle, ulazak u zemaljsko potpuno odvojeno od duhovnog mora ga tek potaći na potragu. Mene jest. A duh, ja znam točno što duša traži, izgubljeno svjetlo i izgubljenu snagu. Jer to je njoj bilo pripadno u izvornom savršenom stanju, kad je kao slika Božja bila izvađena iz očevog srca, jednaka njemu, puna svjetla i snage i blažena u zajedništvu s njime. Dakle, ulazak u zemaljsko, dakle, ulazak u zemaljsko postojanje, jer o tome se ovdje radi, ono ima svoju svrhu, svoju namjenu, svoj smisao i svoje određenje. Ulazak u zemaljsko, potpuno odvojeno od duhovnog, mora ga tek potaći na potragu. A duh iz Boga, koji je nastanjen u njemu, o tome smo sad govorili, evo i u Beogradu, buđenje božanske iske na novorođenje, on nam na početku tjelovljenja daje dio sebe, da nas potiče, da nas nagoni, da nam daje
stalne smjernice kroz glas savjesti, kroz nagonjenje srca, pazi, a duh iz Boga koji je nastanjen u njemu neprestano će ga i poticat na to da se duhovno aktivira. No čovjek mora snagom svoje slobodne volje dat svoju suglasnost. Time mora se odazvat na taj poziv, na nagonjenje, tako što odluči da će popratiti vodstvo. E tek tad se duh može osloboditi iz njegove ovojnice i ići k svom konačnom cilju, sjedinjenju s Bogom. Točno to je bilo kako smo i zaključili tu seriju predavanja o božanskoj iskri, jer to završava najprije sa sjedinjenjem duše i duha, a onda sa sjedinjenjem, tako sjedinjene duše sa duhom, sa božanskim ocem duhom, i to je konačni cilj. Tek tad se duh može osloboditi iz njegove ovojnice i ići k svom cilju. Dakle, naš život ima cilj i do tog cilja vodi izvjestan proces i on je podložen zakonima i mi se moramo uskladiti s tim zakonima da se proces u nama može odviti do kraja i tek onda postižemo cilj. Tek tad se duh može osloboditi iz njegove ovojnice i ići k svom cilju, sjedinjenju s Bogom. Pazi, a to je stvarni zemaljski posao čovjek. Dakle, to je naš stvarni rad. I kad tebe pita u životu što radiš, pravi odgovor je radim na vlastitoj duši i odtud radim za kraljevstvo Božje. To znači stavio sam kraljevstvo na prvo mjesto. Radim na duši, a onda u svijetu što Otac odredi, za što me obdari, da mogu držati tijelo, svoj život u svijetu dok ne postignem cilj. Svi kršćani koji ne razmišljaju i ne žive tako su i dalje obmanuti. Jer svatko tko ne živi, Mateja 6.33, je van reda, obmanut je, pogrešno misli i time, hvala tebi Isuse, gubi dragocjeno vrijeme koje nam je dano samo za taj posao. Pazi, to je stvarni zemaljski posao čovjeka, da on, iako vezan za materiju, dobrovoljno odriješi tu vezu i umjesto toga traži najužu vezu sa Božjim duhom. Budući da je tijelo kao materijalno, o čemu smo evo govorili u cijeloj seriji seminara, bilo ih je 5, na temu buđenja božanske iskre, izašla je knjižica, evo 87, i kasnije na novo rođenje, mi smo govorili o tome po Galačanima, 5 stihovi 16 i 17, dakle tijelo na jednoj strani, kao uvelike nečisto i Bogu protivno i pod utjecem protivnika i utječe na dušu na koju također i duh želi utjecati iznutra, koji je čisto božansko, i jedno i drugo utječu ali ne prisiljavaju i nastoje dušu prikloniti sebe. I na duši je odluka da li se prikloni tijelu ili duhu, po Galačanima 5 stihovi 16 i 17, i zato kaže živite po duhu pa nećete ugađati tijelu, jer tijelo se protivi duhu, a duh tijelu. Hvala tebi Isuse, dakle to su nasuprotne struje. Pazi. A to je stvarni zemaljski posao čovjeka, da on, iako vezan za materiju, dobrovoljno odriješi tu vezu i umjesto toga traži najužu vezu, dakle potpuno sjedinjenje s Božjim duhom. Pazi, pazi. Kao što se nekoć duh, dakle sad govori o duhovnom biću, odriješio od njegovog stvoritelja, misli se prilikom pada, u želji da vlada i svu moć povuče na sebe. Dakle, zato su bića pala. Oni su se odvojili od svog stvoritelja, koji im je dao život i božansku prirodu da budu jednaki njemu. Oni su htjeli vladat i svu moć koja je jedino u stvoritelju, Bogu, su htjeli prisvojiti sebe. I tako su se odvojili od božanske ljubavi i sve to izgubili vlastitom krivnjom. I na zemlju ulaze kroz utrobu majke, a od pradavnina su, nisu tad stvoreni, samo u svrhu povratka. Da se ponovo najuže sjedine sa božanskim duhom, prije čega se moraju potpuno očistiti od svih zloća i nečistoća i odostati od sveg otpora. I to je rad na vlastitoj duši ili jedini posao s kojim bi se duša trebala neprestano zanimati. Sve drugo je sporedno.
nužno za život u svijetu, ali sporedno za ono što je najvažnije. Dakle, kao što se nekoć duh odriješi od njegovog stvoritelja u želji da vlada i svu moć povuče na sebe, tako sada u svojoj poniznosti, dakle sad na zemlji, kad isto biće, pali anđeo, živi u tijelu u svrhu povratka, a u sebi ima kod pada zbog otpora i oholosti i samoljublja, tako sad, dakle sad, ovaj naš zemaljski život, u svoj poniznosti i ljubavi prema Otcu svemira, treba biti prevaljen isti taj put, koji put povratka. Koji je put povratka? Odustajanje od svega što je dovelo do pada. Budući da je pad bio postepen, tako je povratak postepen. I to je rad na vlastitoj duši, kroz kojeg jedino postižemo cilj našeg zemaljskog života, ostvarujemo svrhu, naš život ima puni smisao i mi odrađujemo naše određenje. Pazi, duša treba pronaći put natrag u očinsku kuću. I stoga joj je dan život na zemlji. Evo, ja bih rekao da je to prvi odlomak u ovoj objave i daje veliku sliku. Mi smo ovdje blagoslovljeni na svjetlo čiste istine jer imamo veliku sliku. Znamo tko smo uistinu kao duhovno biće u tijelu na ovoj zemlji. Znamo koji je cilj našeg života ili određenje. Znamo kako se postiže. Ali to znanje nam ne koristi ništa ako mi to znanje ne primijenimo na sebe. I to je rad na vlastitoj duši. Otac nam pomaže na svaki mogući način i ovo je uistinu velika milost da nam govori i da nam ukazuje koja sredstva milosti su dostupna i pored riječi da možemo ostvariti taj najvažniji rad, ali ga nitko ne može ostvariti namjesto nas. Dakle, pazi. Duša treba pronaći put natrag u očinsku kuću i stoga joj je dan život na zemlji. Dakle, svrha života na zemlji jest povratak Bogu ili Otcu u očinsku kuću. E što to znači? Jer ljudi govore o tome, ali ne znaju što znači. Čak i riječ religio na latinskom znači povratak Bogu. Ali što to znači? Povratak nije prostorno vremensko kretanje, nego promjena našeg bića, duhovnog čovjeka, nazad u izvorno savršenstvo. Jer to je biće nakon pada, vlastitom krivnjom, potpuno izopačilo svoju prirodu i sad u ljudskom tijelu kao duša živi kao Bogu protivno, puno neljubave. I razlog za naš život je pad. Svrha je postignuće te zrelosti i savršenstva, a do toga vodi rad na duši, kojeg mi ne možemo uspješno obaviti bez da razumijemo poruku koja se nalazi u knjižnici molitva za snagu i milost. Jer, kako smo jučer rekli više puta u Splitu i danas ćemo ponoviti, duša je nakon pada, pali anđeo, izgubio ono što ga čini božanskim, a to su svjetlo i snaga. I bez svjetla i snage ono ne može sebe nazad promijeniti u izvorno savršenstvo. To je za njega nemoguće. On to mora učiniti uz Božju pomoć, koju mora ponizno zatražiti jer je ohol odbio. I zato je molitva najveća milost, jer duši čovjeku na zemlji pruža mogućnost koristiti sva božanska sredstva koja su mu dostupna da postigne spomenuti cilj. Dakle, duša treba pronaći put natrag u očinsku kuću i zato kako slijedi joj je dan život na zemlji. A pazi sad ovo, evo sad ide ona velika važna misao koju ja stalno želim ljudima istaknuti jer im izmiče, pazi. A snaga čovjeka, dakle tog palog anđela, tog Bogu protivnog bića, tog bića koje je puno sotonskoga, dakle zloće i nečistoće, puno otpora, koje zbog otpora spriječava upliv života od Boga i ostavlja sebe, on nema snage za toliku količinu zla promijeniti nazad u savršenu ljubav. Ima on za počastiti nekog u kafiću kad ga gledaju i nešto napraviti zbog drugih kad ga gledaju ili s nešto ljubavi, ali nema on tu ljubav. To je toliko ogroman pothvat da ga mi ne bi trebali podcijeniti, jer nama nije dano neko prosječno mjerilo, nama je dano najviše mjerilo. Mi moramo hvala tebi Isuse za mjerilo, uzeti božansku ljubav kako nam je ukazano u Kristu Isusu, i to je ogroman pothvat.
da mi sebe promijenimo za vrijeme kratkog života na zemlji u izvorno savršenstvo. I to možemo, ali samo uz njegovu pomoć. A da bi je primili, moramo je ponizno zatražiti. I tu dolazi molitva za snagu i milost. I zato je ona najveća milost i preko nje primamo svaku drugu milost, a sve su nam potrebne za postignuće spomenutog zemaljskog cilja. Dakle, snaga čovjeka je premala za moć izvršiti takav jedan zadatak, jer ono što dušu okružuje i drži ju zarobljenom, isto tako je jedna sila koja se suprotstavlja božanskoj sili. Dakle, duša kao duhovno biće, osim što je u sebi puna zlog i nečistog ili Bogu protivnog i time oslabljena za božanski element, još je okružena onime što je skroz skoro Bogu protivno, a to je tijelo. Ono je uvelike nečisto. Puno je zlih požuda i strasti koje dušu vuku dolje nazad i uzrokuju njezinu duhovnu smrt ako popusti. I to je smisao riječi iz Rimljana 8.13. Hvala tebi, Isuse. Galačana 6:7-8. To je smisao tih riječi. Iz Jakovljevi 1:13-15. Svi ti stihovi govore da ako podliježemo žudnji tijela, da duša propada u smrt. Jer žudnja tijela je mamljenje Sotone kroz ono što je njegovo, dušu, kroz ono u njoj što je njegova, ako podlijegne nazad k njemu u tamu. Požude, pogotovo ispunjene, su ruke protivnika koji slabu dušu, koja se nastoji vinut u visinu, kroz ono što je u duši njegovo, vuče nazad ponovo u bezdanu tamu, ako ona popušta i udovoljava tim požudama, a toga nije svjesna. To je kršćanstvo. Ja znam da to mnogi ne žele čuti, ali evo, to je kršćanstvo. Mi moramo sve te požude ukrotiti, raspet tijelo sa njegovim požudama i strastima, umrtvit ga. Galačanima 5:24 stih i Kološanima 3:5. Dakle, a snaga čovjeka je premala za moć izvršiti takav jedan zadatak, jer ono što dušu okružuje i drži zarobljenom, isto je tako jedna sila koja se suprotstavlja božanskoj sili. Dakle, ovo je razlog zašto ja upirem i ističem ovaj nauk u ovoj knjižici, jer vidim da ovo ljudima izmeđe. Oni misle da mogu svojim snagama i onda stalno nešto u danu poduzimaju bez njega, iako je rečeno bez mene vi ne možete učiniti ništa, po Ivanu 15:5. Pazi, tako da kao pomoć, dakle, pazi, ovo je jako važno, snaga je premala, amen, ti na to nemaš što dodatno za reći. Kad neko kaže da nije, onda laže. Snaga je premala. Amen. Snaga je premala. Zašto? Jer je previše sotonskog u duši. Snaga je premala da se takav jedan zadatak može izdržiti. Amen. Amen. To znači nismo sposobni. To je ogroman pothvat. Sebe iz takvog jednog bezdana podignu do najvišeg vrhunca. Tako da kao pomoć, zato što je snaga premala, i onda je to, ovo je pomoć. Ovo je kruna cijelog nastojanja oko rada na vlastitoj duši. Bez ovog ne ide. Pazi. Tako da kao pomoć mora, ne možda, ne čuj ako ti se da, ne, mora biti zazvana božanska sila. Zašto? Jer ono što okružuje dušu i vuče na dolje ogromna sila, a ono što se u duši tome priklanja je većinski element. Tako da kao pomoć mora biti zazvana božanska sila kako bi darovala snagu, darovala zato što je duša izgubila, darovala jer je to ljubav i milost, ne zaslužila, darovala snagu u borbi protiv neprijateljske sile. Mi moramo nadvladat, upokorit, umrtvit, raspet. To su moćni kršćanski glagoli koje ljudi ne žele čuti, a svojom snagom ne možemo, pazi. A ona potom, dakle, nakon što se zatraži ta snaga i primi na dar, zato molitva za milost snage. I nakon, dakle, kad se zamoli, kad si svjestan da sam ne možeš, da si preslab, da je to ogroman pothvat, a ona potom, nakon toga, u neiscrpnoj mjeri pritječe zemaljskom djetetu.
I sad pazi, evo, moćna izjava i razlog zašto ja toliko upirem. I ako mi nismo razumjeli da naš život treba biti u molitvenom duhu, onda nikad nećemo razumjeti poruku ove knjižice, poruku ovih objava i riječi Pavla ili Krista kroz Pavla iz prvih Solunjana 5.17, uvijek ili neprestano molite. Pazi ovo, zato je molitva nebeskom Ocu prvo i najvažnije, bez čega vi nikako ne možete pronaći put prema gore. Amen. Amen. I kad netko dođe i kaže nešto drugo, ti kaže ha, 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 hvala tebi Isuse, blagoslaviš ga i jednostavno nastaviš po onome što ti objava govori. Slušaj sad ovo. Zato, dakle, nakon svega rečenog, kad smo razumjeli u prvom odlomku tko smo i što smo, da smo pala bića, da smo proigrali svjetlo i snagu, da ih nemamo, da smo puni sotonskog, da nas to vuče dolje kroz tijelo, požude, svijet, sve ono što je đavolje, jer to je njegovo. Luka 4 stihove 5-8 kaže da to njegovo svijet i ono što je njegovo. Tamo nema oca, nema očeve ljubavi, prva je onova 2 stihove 15-17. I kad mi shvatimo da je to ogromna sila koja nas okruže, koja u nama vrije, koja nas vuče nazad u bezdan, i kad razumijemo da smo takvi nedovoljni da se odupremo, a pogotovo da postignemo tako veličanstven stih, e onda u toj svjesnosti, u poniznosti, tražimo pomoć kod jednoga koji nam je jedini može dati, a to je Otac, pazi. Tako da kao pomoć mora, i to u danu, kasnije će reći, kaže, svaki sat, svaki dan, svaki sat, non stop, jer što god činiš, ti moraš činiti s tom snagom u njegovoj milosti, inače ne činiš dobro ili dovoljno dobro ili padaš. Pazi, tako da kao pomoć mora biti zazvana božanska sila, kako bi darovala snagu u borbi protiv neprijateljske sile. A ona, snaga, potom, dakle nakon molitve za pomoć, u neiscrpnoj mjeri pritječe zemaljskom djetetu. Dakle, nema da nema, ako zatraži, nema opravdanja. Pazi, zato je molitva nebeskom Ocu prvo i najvažnije, bez čega vi nikako ne možete pronaći put prema gore. Nit razumijemo kako, nit možemo. Nit razumijemo što, nit umijemo. Dakle, ne može, pazi. Zato je molitva nebeskom Ocu prvo, dakle, prije svega. Ne jedan put u mjesec dana. Ne. Svako poduzimanje. Ništa ne možete bez mene. Pazi. Zato, dakle, sve kulminira u ovoj izjavi. I to je, pazi, to je moja poruka. To ja ističem. Jer vidim da ljudi ne razumiju, idu sami svojim snagama s tih nekoliko postotaka ljubavi koje su stekle, koji su uistinu hvale vrijedne, ali gdje je to od konačnog cilja? Koji je to, hvala ti se, balast zla kojeg mi nosimo u sebi, koji nas stalno vuče dole i usporava naš napredak. Zato je molitva nebeskom Ocu prvo i najvažnije. Pazi, bez čega vi nikako ne možete pronaći put prema gore. Amen. Pazi, to, dakle, molitva je oružje u borbi. U kojoj borbi? Protiv neprijateljske sile. Koje podliježemo? Jer vi znate da ljudi koji podliježu požudama, koji ne mogu zakopčati šlice, koji previše jedu, da oni podliježu. Oni podliježu. Tijelo vlada nad njima. Ne vlada duh nad tijelo. Tijelo vlada nad njima. Nisu Kristovi. Galačanima 5.24 kaže, koji su Kristovi, oni su raspeli tijelo sa njegovim požudama i strastima. Zašto je to tako? Jer nemaju snage i nisu dobro, jer znaju da su potlačeni, znaju da su manipulirani. Još pogotovo kad imaju poduku iz riječi Bože, onda im to sjedne još na rame kao osuda, jer znaju da čine krivo, a ne mogu se oduprijeti, jer ne razumiju ovu poruku. Pazi, to je oružje u borbi. Što? Molitva. Zašto? Jer tim putem primamo mač s kojim možemo, hvala tebi Isuse, okidati okove. Možemo iskinuti. To je oružje u borbi, vaša snaga i sila. I služite li se marljivo, to znači, hvala tebi Isuse, uporno, stalno, revno, marljivo molitvom, nikad ni ne možete podlijeći. Gdje? Pa u borbi. Zato ja jednostavno ne priznajem izgovore da netko ne može hvalati Isuse nadvlada čokoladu. Čokolada s navodnicima predstavlja svaki vid užitka kojim se ljudi ne mogu oduprijeti. Ja to ne priznajem. Krist nije umro zato da bi ti bio poražen od čokolade s lješnjacima. To je samo tvoja zla i pala priroda
koja se ne želi podložiti ocu, ne želiš i zato ne možeš. Tko god želi, može, jer mu je otac dao sva sredstva milosti. Pazi, i služite li se vi marljivo molitvom, nikad ni ne možete podleći, jer tad vam se nude i sva druga pomoćna sredstva. Kako? Pa kroz molitvu. Molitva je prva i najveća milost, a kroz nju sve drugo primamo. Zašto? Pa molite i primit ćete. Pa molite i primit ćete. Što? Svaki blagoslov koji vam je već osiguran u Kristu Isusu, u duhovnome, a čuli smo, iz duhovnoga se ništa ne može, ne smije zanemariti, jer otud primamo blagoslove, da ovaj naš zemaljski život vodimo i dokončamo uspješno. Pazi. I služite li se marljivo molitvom, nikad ni ne možete podleći. Jer to znači podlijegnuti u kušnji, to znači biti svladani, to znači biti potlačeni. Jer tad vam se nude i sva druga pomoćna sredstva. Dakle, svaka druga milost. I bit će vam skrenuta pažnja na to kako lako i brzo se možete osloboditi od te sile koja vas još drži vezanima. Lako i brzo osloboditi od te sile koja nas drži vezanima. Kako? Pa kroz požude kojima se ne možemo oduprijeti, koje nas vuku nazad u duhovnu smrt. Tako sijemo u tijelo i žnjećemo propadljivost. Pazi, vi samo trebate uvijek molit i htjet. Prvim Solunjanima 5.17 kaže neprestano molite ili uvijek molite. Zašto? Jer mi neprestano nešto činimo. Mi smo neprestano na hodočašću. Mi neprestano susrećemo kušnje, neprestano se susrećemo s protivnikom. To nam je sljedeće poglavlje. Molitva za snagu i milost u kušnjama i borbi protiv protivnika. Mi smo neprestano na ovom svijetu kušani. I ako podlijegnemo, onda ne napredujemo. Ako nadvladamo, onda napredujemo. I mi možemo nadvladati ako koristimo milost molitve, jer kroz molitvu nam je dostupna i svaka druga milost. Jer kroz molitvu otvaramo srce koje je dotad bilo zatvoreno zbog otpora, i to Otac traži da nam milostivo može da svaki dar koji nam je potreban da mu se vratimo u kraljestvo. Pa evo, molim da se uoči, vi samo trebate uvijek moliti. Kad uvijek? Pa prije svakog poduzimanja. Sve moramo izmoliti. Vi samo trebate uvijek moliti i htjeti, pa će vam pomoć biti tako očigledno pružena time što ćete biti upućeni na vaš zadatak i na put kojim možete dospjeti do vječne domovine. Taj put koji nas vodi do vječne domovine, do očinske kuće, je put preporoda, rad na duši, promjena naše pale prirode, čišćenje duše od zloće i nečistoće. Evo ga, jedino duhovnom u vama, dakle našem duhovnom čovjeku, mora biti poklonjena pažnja, a svom voljom mora se uzeti odmak od materije, užitaka i mamljenja svijeta. Dakle, to je ta sila koja okružuje dušu. I djeluje ta sila kroz ono u duši što je od te sile ili od protivnika još otpada. I to je zašto duša podliježe, jer je to podudaran element. I to je za dušu smrtonost ako podliježe. Ako živi u tijelu, onda umire. Ako ispunjava žudnju i požudu, čini grijeh koji vodi u smrt. Rimljanima 8.13, hvala ti Isuse, Jakovljeva 1, stihovi 13-15, pazi. Jedino, ovdje ćemo jedan odlomak iz sljedeće objave, ne cijelo, ali vezano za ovaj dio, jedino duhovnom u vama mora biti poklonjena pažnja, pazi, a svom voljom mora se uzeti odmak od materije, dakle nema kompromisa, užitaka i mamljenja svijeta. I to je 1. Ivanova 2, stihovi 15-17, kao Isusove kušnje u pustinji, jer to se podudara. Njegove tri kušnje, sa te tri stvari koje se spominju, kušnje su u Mateju 4, stihovi 1-11 i Luka 4, stihovi 1-13, a kaže ovako, dječice, ne ljubite svijeta i ničega što u svijetu. Jer tko ljubi svijet, u njemu nema ljubavi očeve, jer sve što je u svijetu, požuda tijela,
požuda očiju i oholo života nije od oca, nego od svijeta, time gospodara ovog svijeta. Svijet i njegova požuda, ovo je jako važno, svijet, to su požude. Požude su lanci đavla, to su mamljenja, to su ralje njegove. I čim podlijegneš, on ti usisa život, imaš ga sve manje. Svaki pad u kušnje, sve manje božanskoga i on te proždrio još više. Ne ljubite svijet i ničega što je u svijetu, jer sve što je u svijetu, požuda tijela, požuda oči i oholo života, nije od oca nego svijet. A svijet i njegova požuda prolazi, a onaj koji vrši volju Božju, on ostaje do vijeka. Kaže, a svom voljom mora se uzeti odmak od materije, užitaka i mamljenja svijeta. Tako da čovjek ispunjava svoje istinsko određenje na zemlji i može postići beskrajno veliko i važno. Što je to beskrajno veliko i važno? Što se ne može postići ako se čovjek ne odupre na hvala ti Isuse, sa svom voljom, sa božanskom snagom koja mu je dostupna kroz molitvu. Dakle, od materije, užitaka i mamljenja svijeta, to veliko i važno je ponovno sjedinjenje s Božjim duhom. To nam je cilj, od kojeg se u krivoj spoznaji, dakle u prapočecima, odvojio. Dakle, jedino kad se odvoji od materije, užitaka i mamljenja svijeta, čovjek može postići nešto veliko i važno. A to je ponovno sjedinjenje sa Ocem Duhom, od kojeg se u prapočecima odvojio zbog krive spoznaje. A to je da može bez njega, da može prisvoji snagu koju mu on dao po stvaranju. Pazi, evo. I onda završna misla, nakon svega. Dakle, ova objava i one jučerašnje dvije, sve četiri objave koje ću evo iskoristiti. Inače ih je 6 novih u ovom poglavlju. Ja ću 4 iskoristiti, 2 mala odlomka iz još jedne. Su veličanstvene i nekako sublimiraju cijelu poruku u jedan jednostavan, hvala tebi Isuse, opipljivi oblik. Ono, ko da možemo vidjeti tog čovjeka na zemlji, njegovu muku, kvalitetu protivljenja. Toliko nam jasno to prikazuje da je to veličanstveno. Pazi, i sad na kraju. Pa nek vam bude na upozorenje da nikad ne zaboravite molitvu. Zašto? Jer bez nje nema snage. Bez snage nema otpora. Bez otpora podliježemo. Čim podlijegnemo, više propadamo u smrt. Manje imamo snage, više smo okolo mađavla, proždrio je ono božansko u nam. On ide uokolo, 1 Petrova 5.8, kao ričući lave gleda da proždre ono duhovno božansko u nama. I proždire kad podlignemo kušnje, kad odaberemo njegovo, a ne Božje, a slobodna odluka je na nama. Pa nek vam bude na upozorenje to da nikad ne zaboravite molitvu, pazi, nego se svaki dan i svaki sat u duhu obraćajte vašem ocu. Dakle, sve ovo je da ne zaboravimo. Da iskoristimo tu najveću milost i kroz nju primimo svaku drugu milost ili sredstva milosti potrebna da ostvarimo svrhu našeg života. Pa neka vam bude na upozorenje to da nikad ne zaboravite molitvu, nego se svaki dan i svaki sat, to znači stalno, to znači neprestano, u duhu obraćajte vašem ocu. Pazi, kako bi vas on opskrbio snagom i milošću da možete, inače ne možemo, kako bi vas on ispunio, opskrbio sa snagom i milošću da možete ispuniti vaše određenje na zemlji. A određenje na zemlji da mu se vratimo u izvorno stanje, a u drugoj objavit ćemo još u više detalja razumjeti konkretno što to znači, ali evo samo dva odlomka iz također novo prevedene objave, 4.6.1, božanska milost, nužnost molitve, na temu one materije, ovo mi se čini važno, paži. Za dušu, dakle objava 0.4.6.1, samo ubacujemo jedan mali dio vezano za ono svijet, materija, užici. Za dušu nema ništa opasnije od neprestanog zasićenja, dakle duše, zemaljskim užicima i radostima. A to je, relativno su toga ljudi svjesni, ono čemu mi spontano težimo. Kad mi spontano u danu težimo samo sebi ugađati
i druge namjesti da nam ugađa i ne služimo, ne molimo, ne gledamo u svijet kako mu pomoć, to je ništa drugo nego to. Samo ljudi koji misle da su vjernici sebe zatvaraju za upliv da možda to nije baš tako. Stvarna aktivnost duše se uvijek očituje u revnom i neprestanom služenju koje stalno raste. I ako to nije tako, to je zato što je duša previše u svijetu, podložna je utjecajima protivnika i teži samo vlastitoj ugodi i užicima, što god ljudi mislili. Za dušu nema ništa opasnije od neprestanog zasićenja zemaljskim užicima i radostima. Pazi, ona je, kao takva, potpuno nesposobna za prihvaćanje duhovnih učenja. I tako si sama uskraćuje najveću milost. Ako ne može molit, ispoznavajući svoju nesavršenost, nebeskog oca preklinja za pomoć. Dakle, da povežemo, rad na duši počinje sa samospoznajom u odnosu na konačni cilj ili savršenstvo ljubavi. U odnosu na što mi spoznajemo naše nesavršenstvo i ogroman odmak od Boga. To treba prouzročiti poniznost kroz koju onda pristupamo Ocu i tražimo što smo oholo odbacili i On nam to rado daje i sa tom pomoći, božanskom snagom i milošću, mi možemo raditi na duši, hvala ti Isuse, i očistiti od zločine čistoće. No što se obično događa oholom čovjeku? Kad se spozna, on padne u očaj. Jer je mislio da je predivan, a sad se spozna da je pun zločine čistoće. I onda bježi od toga, jer mu je navodno svjetlo prejako i samo dokazuje da su mu djela zla i da se ne želi promijeniti, po Ivanu 3 stihovi 19 do 21. Dakle, ovo je sud. Svjetlo je došao na svijet. I sad ti pokazuje kakav si. I sad imaš izbor. Ili se promijeniti i izaći na svjetlo, iskoristi svjetlo kao milost i izbaviti se, ili se povući tamo, navodno očajavajući, navodno nešto kukajući, a u stvari ne želeći priznat svoju zločinu i nečistoću, zadržavajući oholost, što je stav koji ne prima milost, i na taj način, hvala tebi Isuse, duša dublje propada u tamu i u okove protivnika. Još jedan dio. Čovjek nikad, ista objava, nikad ne treba zaboraviti molitvu. Dok se god u molitvi može povezati s nebeskim ocem, njemu je otvoren put milosti. Njemu je otvoren izvor milosti, pardon. I ništa u zemaljskom životu neće mu biti preteško ako se služi božanskom milošću. I ništa u zemaljskom životu neće mu biti preteško ako se služi božanskom milošću. Zašto? Pa ima on pristup cijeloj božanskoj, hvala tebi Isuse, izvoru božanske snage, izvoru božanske milosti, cijeloj hvala ti Isuse, božanskoj proviziji za njegov život. I ništa u zemaljskom životu neće mu biti preteško ako se služi božanskom milošću, pomoću koje može započeti djelo oblikovanja samog sebe po Božoj volji. Dakle, kome govori? Nesavršenom čovjeku, Bogu protivnom, koji u sebi nema snage zbog pada i promijenjene prirode vlastitom krivnjom. I on se ne može sam promijeniti, nema čime, on mora zatražiti milost. Bez božanske milosti čovjek ne može ništa. Ali sa njom beskrajno puno. Ja sam se uvijek molio ovako, ja polažem svoju ruku, tvoju ruku, vodi me stazom života, putem pravednosti. Ne daj mi da skrenem, jer uistinu ja bez tebe ne mogu ništa, ali s tobom i tvojom snagom ja mogu sve. Po Ivanu 15.5, to jest Ivanu 14.6, Ivanu 15.5 i Filipljanima 4.13. Dakle, ovo je važna misla. Bez božanske milosti, a pri tome misli na svjetlo i snagu. Bez božanske milosti čovjek, palo biće, ne može ništa. I kad neko kaže da može, hvala ti Isuse, blagoslovi ga i ne slušaj ga. Bez božanske milosti čovjek ne može ništa, ali sa njom beskrajno puno. Stoga molite. E to je poruka. Dakle, poruka ove, dakle, ovo je kruna cijelog nastojanja oko rada na vlastitoj duši. Jer to što se čovjek spozna, on uglavnom pada u očaj jer vidi da ne može,
pa najradije odustane zbog svoje oholosti jer se ne želi promijeniti. Ali ovdje nudimo sredstva milosti da u tom ključnom trenutku on kaže mogu s tobom i tvojom snagom i želim cilje veličanstven i primit će snagu i uspjet. Ovo je krvna cijelog nastojanja oko rada na duši. Pazi, bez božanske milosti čovjek ne može ništa, ali sa njom, mi bi rekli u mom selu šnjon, šnjon, ali šnjon beskrajno puno. Stoga molite da vas gospodar obdari sa svojom milošću i ne trebate očajavat jer Božja dobrota traje vječno. Zašto očajavat? Jer ljudi, ja sam promatrao u tom stanju i to su više manje, vjerujem, svi svjesni, kad to svjetlo spoznaju o tome kakvi trebamo biti i koliko smo daleko od toga, dođe u nas i razotkrije nas. Razbije se ideja o tome da smo mi super koju prikazujemo drugim ljudima i to je za oholog čovjeka jako bolno. I on se u svojoj oholosti bori zadržati tu sliku i onda odbacuje svjetlo i ide nazad u tamo gdje može nastaviti živjeti u obmane i onda on očajava i gleda koga će krivi da mu je kriv za to stanje, ne stanje pada, nego što se razotkrio da nije tako super kako se drugima predstavlja. I dok ne umre za to stanje, on jednostavno ostaje obmanut i u vlasti đavla. Obmanut i obmanjuje. Dobro. Evo druga objava. Idemo u još više detalja. Dakle, koje je naše određenje, svrha i cilj. Kako se postiže i gdje u istinu leži stvarni najdublji problem. Dakle, objava 8461. Molitva za snagu nadvladavanje samoljublja. Molitva za snagu nadvladavanje samoljublja. Ja uzimam u obzir, kaže otac, sve vaše slabosti. Dakle, zna on kakvi smo mi. I uistinu neću zahtijevat ništa što vam ne bi bilo moguće ostvariti. Evo, ja sam sebe tu izdvojio, jer stalno citiramo novu zapovjed vam dajem. Ivan 13, stihovi 34, 35 i 15, stihovi 12 i 13. Novu vam zapovijed dajem, ljubite se međusobno. Kako? Kao što sam ja vas ljubio, tako se međusobno ljubite. A veće ljubavi, to je ta ljubav, nitko nema od ove dvije točke, da tko svoj život da za brata, da se žrtvuje. I sad to bi, znači to bi trebala biti smjernica, kompas, mjerilo za svo naše razmišljanje, htjenje, govorenje i djelovanje, ali većina to ne uzimaju za ozbiljno i nastavljaju po svome i žive religiozan život. No, ovo je misao. Dakle, kad otac dajući tu uputu ne bi znao da mi uputu i možemo vršiti i kasnije bi nas zbog toga pozvao na odgovornost, on bi bio nepravedan. Dakle, čim on nama da uputu da se ljubimo kao što je on nas ljubio i to tako jako kao zapovjed, to znači da možemo, ali ne sami, nego njegovom snagom. I kad mi kažemo ne možemo, to je stanje otpora. Ne želimo priznat silu iznad sebe i dokaz da smo i dalje obmanuti i u vlasti đavla. Jeste razumjeli? Ovo je jako važno. Pazi, ja sam sebi izdvojio, ona, to je ona čuvena zgoda sa bogatašem koji je došao k Isusu, dakle, Marko 10. poglavlje, pa onda 17. do 27. stih. Ja ću to reći ukratko. Dakle, dok je izlazio na put, gledamo u to, znači čim vam kažem da učinite, znači da možete, ali ako vi kažete da ne možete, to je zato što nećete, jer se ne želite podložiti, mene priznat, tražiti snagu koja vam je dostupna da možete i kroz to postignete. Dakle, odgovor je ne možemo bez njega. I ako ljudi kažu ne mogu, time želi reći ne želim biti s tobom. I to je stanje otpora, pada, kojeg biće zadržava, svjesno ili nesvjesno i dalje u obmane i u omči đavla. I dok je izlazio na put, dotrči jedan i pade pred njim na koljena, te ga pitaše, učitelju dobri, što da učinim, kako bih baštinio život vječni. Sad mu Isus rekao, znamo već, niko nije dobar osim Boga jedinog, ali pazi, on zapovjede znaš. Ne počini preljuba, ne ubij, ne ukradi, ne posvjedoči lažno, ne otme, poštuj oca svoga i majku. Dakle, to su zapovjede. A on mu odgovorivši reče, učitelju, sve sam to držao od mladosti svoje. Pazi. A Isus ga pogleda, ovo je ključno, 21. stih, uzljubi ga, zato što je vršio zapovjede, pa mu reče, jedno ti nedostaje.
Dakle, čim mu je sad Isus ovo rekao, i mi se stalno nalazimo pred takvim uputama, a ovo mogu, ovo jesam, ovo mi se čini, ok, ali ovo ne mogu. Mi sebe moramo uhvatiti u laži. Pazi sad ovu situaciju. Dakle, čim mu je Isus ovo rekao, znači da može. I to što on misli da ne može, to je njegova vezanost od strane đava. I tako je s nama. Uvijek. Pazi, Isus ga pogleda, uzljubi ga, pa mu reče, jedno ti nedostaje. Idi, prodaj sve što imaš i podaj siromasima i imat ćeš blago na nebu, pa dođi, uzmi križ i slijedi me. Blago na nebu, Matej 6, stihovi 19, 21, hvala ti Isuse, i Luka 12, stihovi 33, 34. Dakle, to je najviši stupanj, ali mi jedino kroz tu uputu postižemo najviši stupanj. A čim nam je on postavio taj stupanj i dao nam je upute, znači da možemo. I mi sebe možemo uhvatiti vrlo često, kako kažemo, to nije za mene, to je previše, i onda se okrenemo i time sebe zakinemo za milost. Mi moramo sebe uhvatiti u laži u tom trenutku, što se u stvari tu događa? Mi ne želimo, i to što ne želim je djelovanje protivnika, tu me drži čvrsto. A s njegovom snagom se mogu suprotstaviti, prva objava, nadvladat, skinut okov, rastrgat jaram i učinit što je rekao i postići cilj. Pazi sad što je. A on se smrkne na tu riječ i ode. I to smo mi. Hajde, čitaj Sveto pismo i kad vidiš upute u ljubav, vidi koliko puta si se kao smrknuo i otiše. Pa ovo, mislim, kao ovo se mene ne tiče. Zar bi nam on dao upute da ih ne možemo vršiti? Evo ponavljam rečenica, prva rečenica, objava 8.4.6.1. Ja uzimam obzir sve vaše slabosti i uistinu neću zahtijevati ništa što vam ne bi bilo moguće ostvariti. A on se smrkne, nastavljamo, dakle Marko 10, 22 stih, na tu riječ i ode žalostan jer je imao mnoge posjede. Dakle, Isus mu je točno pokazao gdje je vezan. I on nije htio pustiti. I tako i mi. Dakle, kad je god mi pustimo uputu, to je zato što smo vezani, tu nas to nadrži. I dok to ne slomijemo, ne možemo napredovati. Ili jako malo. Pazi, a on se smrkne na tu riječ i ode žalostan, jer ima mnoge posjede. Isus pogleda uokolo, pa reče svojim učenicima, kako će teško, ovdje piše, oni koji imaju bogatstvo, ući u kraljestvo Božje, pravilan prijevod i oni koji se uzdaju u bogatstvo. Kako će teško oni, dakle pravilan prijevod, koji se uzdaju u bogatstvo, ući u kraljestvo Božje. Učenici pak bijahu začuđeni zbog tih njegovih riječi, a Isus im opet odgovori, djeco, kako je teško onima koji se uzdaju u bogatstvo, ući u kraljestvo Božje. Dakle, ti možeš imat, ali ne se uzdat, nego kroz to stjeca duhovno blago. Pazi. Kako je teško onima koji se uzdaju u bogatstvo, ući u kraljestvo Božje. Lakše je devi kroz iglenu ušicu proći, nego bogatašu ući u kraljestvo Božje. Pazi, a oni se još više snebivahu govoreći među sobom, pa tko se onda može spasiti? A Isus pogledavši ih reče, i to je poruka, ljudima je nemoguće, ali ne i Bogu, jer Bogu je sve moguće. Dakle, mi imamo veliki jaz, o tome smo jučer govorili, koji dijeli biće nakon pada od njegovog stvoritelja. S jedne strane te provalije biće koje je nemoćno. Ono ne može vršiti ovakve upute. Nemoćno je, nemožno. A s druge strane je onaj koji je dao uputu i svemoćan je. I nudi tu svemoć kroz molitvu, pri čemu se premošćuje ta jaz između svemoćnosti i nemoćnosti, da biće može u svom stanju nesavršenstva koristiti božansku svemoć i snagu da postigne cilj zbog kojeg živi na zemlji. Dakle, nemoguće u istinu našom snagom, ali to nije pravi odgovor, jer nam je dostupna božanska snaga. I zato je milost, zato je molitva najveća milost. A da biste se u svakom trenu mogli rješavati vašeg stanja slabosti ili nemoćnosti, trebate samo koristiti milost molitve. Dakle, kad god se osjećamo slabi završiti njegovu volju, oduprijet se đavlu koji nas vuče dolje, svaki put kad nas nešto vuče da ne izvršimo uputu, to sigurno nije od onoga koji nam je dao uputu, nego od protivnika, jer kad se samo molite za snagu kako biste mogli izvesti vaš duševni rad, primate ju.
primate. Čim se pomolimo iskreno, primamo. Jer putem molitve, ako mi je upućena u duhu i u istini, već je uspostavljen kontakt između vas i mene i snaga vam može priteći. Dakle, iz početka. Nakon pada, nepremostiv jaz je između Boga i bića. On je svemoćan, a bića su svemoć od njega proigrala i sad su nemoćna. I u tom stanju nemoći, oni ne mogu premostiti taj jaz neljubavi da bi se vratili ocu. I zato ga on milostivo premošćuje i daje im molitvo kao priliku da zatraže što su izgubile, da mogu sad koristiti, jer bez toga mu se ne mogu vratiti. Dakle, mi ne možemo uistinu svojom snagom, ali ne smije ostati tako, jer ćemo onda ostati u vlasti onoga, hvala ti Isus, koji je Bogu protivan. Znači, jedino što je potrebno je to da se odlučite moliti, uputit iskren i duboki zov meni da se ja prihvatim vaše slabosti. Dakle, priznat, ponizit se, zatražit ono što ti treba. I pomognem vam da postignete cilj koji vam je postavljen za zemaljski život. Ponavljam, prva objava, naš zemaljski život ima određenje, ima svrhu, ima smisao, ima namjenu, ima cilj. I mi ne možemo sve to postići ili jedno, nazvano svim tim imenima, svojom snagom, i zato molitva za snagu i milost. No kako biste mogli srdačno moliti, morate i živo vjerovati. To smo naravno sad govorili na seminaru u Zagrebu i u seriji seminara Molitva u duhu istine, to važi i za ovo ovdje. Morate biti uvjereni u to da je vaš Bog i stvoritelj isto tako i vaš Otac. To smo govorili na seminarima u Splitu i u Zagrebu, koji niti jedno od svoje djece ne zapostavlja. Ako mu se obrati i traži pomoć, budući da se ono samo osjeća slabo da ispuni moju volju. Dakle, sve rečeno u seriji seminara Molitva u duhu i istine kroz knjižicu broj 86 važi i ovdje. To je podudarno. I nije li predivno da su jedna nakon druge, ili jedna za redom, da je jedna nakon druge. Jer mi, ako ćemo primiti snagu, moramo pristupiti u duhu i istine kao dijete ocu i ponizno mu predati svoje slabosti i tražiti ono što nam je potrebno da vršimo njegovu volju. A njegova je volja zapovjedi Božje. I ako mi kažemo da ne možemo, to je poraz. I mi toga moramo biti svjesni. Pazi, a moja je volja da čovjek živi u ljubavi. U kojoj? Pa evo, zapovjed Božja. Zapovjed Božja. Međusobno se ljubite kao što sam ja vas ljubio. Amen. Kako nas je ljubio? Žrtvovao se za sve nas. 1 Ivanova 3.16. Prvo je on nas ljubio, išao je prema nama, ljubio nas je, pa onda možemo mi njega. Nije li tako? 1 Ivanova 4, stihovi 9 i 10. Žrtvovao se dok smo bili griješnici. Po Rimljanima 5.8. To je njegova volja. A moja je volja da čovjek živi, ja ću dodati, u Božjoj ljubavi. Ali budući da je samoljublje još uvijek jače, on se mora protiv njega boriti. To samoljublje u biću, kao dio njegove prirode nakon pada. I to samoljublje i ova strana obale. S druge strane, a između je velika provalja, Božja ljubav. I tu, hvala ti Isuse, to samoljublje je što biće mora nadvladat i to ne može svom snagom, jer je ogromna količina tog samoljublja u palom biću. Ali budući da samoljublje još uvijek jače, on se mora boriti protiv njega, a zato se osjeća preslab. A zato se osjeća preslab. Dakle, kad god mi kažemo da ne možemo vršiti njegove zapovjede, to je zbog samoljublja. I ne možemo i priznanje slab sam. A slab sam znači još uvelike u vlasti đavla. I tako ne bi trebalo ostati. I u to stanje slabosti on nam nudi svoju milost. Ali moramo zatražiti i to u molitvi, koja je najveća milost, i još dodatno u molitvi u duhu i u istinu. A moja je volja da čovjek živi u ljubavi, ali budući da je samoljublje još uvijek jače, on se mora protiv njega boriti, a zato se osjeća preslab.
No izmolili pun povjerenja, sjećate se, molite u duhu istine u Zagrebu, pun povjerenja, pomoć od mene. Tad će sve manje mislit na sebe samoga i brižna ljubav prema bližnjemu postaće snažnija. I što više on tad, dakle, kad u njemu ljubav postane snažnija, jer ju je primio kao upliv kroz molitvu od Boga koji je sama ljubav, e tad se on treba aktivirati i s tom ljubavlju, u tom duhu, njemu podložen, s time na pamete, zajedno s njime, vrši dijela ljubavi i tu prima ili generira dodatnu snagu. I što više on tad prakticira ljubav, to više će i sam biti ispunjen srećom, pošto sama ljubav i jest snaga koja uklanja njegovo stanje slabosti. I tako čovjek raste. I sada ako je on bio na stupnju recimo 0,5% i on je na ovaj način, ovim putem postigao 10%, i onda kad je na 10%, opet ne zanemaruje molitvu, nego opet isti princip. Pa kad je došao na 15, opet ne zanemaruje molitve, jer je sad kao ono savršeno u ljubavi, pa bez molitve, opet molitva, isti princip, isti, stalno, dok ne postigne konačno savršenstvo. Vi uistinu možete biti sigurni u to da će vaša molitva za snagu biti uslišena, jer budući da vi dolazite meni u slobodnoj volji, ja ću vas i nagraditi i dat vam ono za što se molite. I ako se u prvom redu, dakle sad je ono što smo malo prije rekli, no, moramo to staviti na prvo mjesto, jer to je razlog zašto živimo na zemlji, to je svrha našeg života, konačni cilj i naše određenje, i tome moramo dati punu pažnju, to je Matej 6.33, to je najvažniji rad kojeg mi moramo raditi, sve drugo je sporedno da bi podupiralo taj rad. I ako se u prvom redu brinete o spasenju vaše duše ili zdravlju vaše duše, te tražite snagu za vaše duševno uzdizanje i meni time pokazujete, dokazujete da težite meni i mome kraljevstvu, e onda ćete primat i sve drugo što vam je zemaljski potrebno. I to je značenje rečenice iz Mateja 6.33. Tražite prije ili iznad svega kraljestvo Božje i njegovu, dakle Božju pravednost, i sve ove stvari potrebne za život će vam se nadodat. To je moćna izjava, moćni zakon. No da li vam ispunjavam zemaljske želje? Jer nekad ljudi traže samo zemaljsko, zanemaruju duhovno. E sad, da li vam ispunjavam i zemaljske želje? Ako samo one pokreću vaše srce ili vas potiču na molitvu, to ovisi o vašoj zrelosti duše ili i o opasnosti koju takva zemaljski ispunjena želja za vas može predstavljati. Što smo isto govorili sad u seriji Molitva u duhu istine, točnije u Splitu. Dakle, kad nam ne ispuni molitvu koja za cilj ima zemaljsko, to je zato što to za nas ne bi bilo korisno. A uvijek nam daje, sukladno našem nastojanju, da postignemo zrelost duše u skladu sa zakonom iz Mateja 6.33. No moje uho za vas je uvijek otvoreno ako vaš poziv dolazi iz srca i ako se sa mnom duboko, iskreno povežete. To bi bila molitva u duhu istine. Stoga se ne trebate plašiti stanja slabosti. Nikad ne morate misliti da vam postavljam zadatke koje je nemoguće ispuniti. Dakle, kad god vidimo uput u riječi i čini nam se nedostižna, to ne mora biti tako. Jer čin nam je dao uputu, zajedno s njom je obavezan osigurati sva sredstva milosti da možemo vršiti uputu ako nas ona, po Ivanu 12.50, vodi u život vječni. Stoga se ne trebate plašiti stanja slabosti i nikad ne morate misliti da vam postavljam zadatke koje je nemoguće ispuniti. Jer ja ne želim ništa dalje nego da prakticirate ljubav. A to se postiže jedino putem borbe protiv samoljublja. Zašto vi stoga trebate, dakle za borbu protiv samoljublja, i smijete tražiti snagu. Dakle,
Nesebična ljubav je koja nas vodi do cilja, koju mi nemamo jer smo puni samoljublja. Da bi ljubili nesebično, knjižica broj 85, Evanđelje ljubavi 5, borba protiv samoljublja. Da bi mi ljubili nesebično, mi se moramo izboriti protiv samoljublja. Zašto nemamo snagu? Pa onda moramo moliti, primiti snagu i onda u prvoj prilici nadvladati njegovom snagom i tek tad ljubimo nesebično i primit ćemo se cilju. Jer ja ne želim ništa dalje nego da prakticirate ljubav, a to se postiže jedino putem borbe protiv samoljublja, zašto vi stoga trebate i smijete traži snagu. Jer vi ste postali slaba stvorenja radi vašeg nekadašnjeg pada u grijeh, dakle prajskonski grijeh, gdje ste predali vašu snagu i svjetlo u zaslijepljenosti vašeg razmišljanja. Dakle, iz početka. Da bi se mi izborili protiv samoljublja u našem stanju gdje smo puni samoljublja i mogli živjeti nesebično ili nesebičnu ljubav koja nas vodi k cilju, mi moramo samoljublje nadvladati, a zato nemamo snage. I tu se trebamo moliti i onda možemo primiti svu snagu i s njom nadvladati i onda živjeti nesebično i tako stalno cijelom dužinom puta. Ali kad se vaše razmišljanje promijenilo bar toliko da ga usmjerite k meni, onda će se i vaše stanje slabosti promijeniti i začudit ćete se što sve tad možete s mojom snagom koju vam sasvim izmjesno usmjeravam kao rezultat vaše duboke molitve u duhu i u istine. Dakle, začudit ćemo se što sve možemo sa snagom koju smo zatražili kad se naše stanje svijesti počelo mijenjati, pa smo spoznali sebe i njega i što nam nudi. I onda ćemo s tom snagom moći apsolutno sve učiniti, sve što je potrebno da postignemo cilj. Pazi, evo ga. I sad opet ljudi koji na ovom svijetu spoznaju koliko su daleko od Boga i padaju u očaj, nemaju izgovora. Jer to svjetlo služi, kako smo i objašnjavali, da nas ponizi, da nas dokine u našoj oholosti koja je najveće zlo i ono što nas stalno odvaja od Oca i upliva njegove milosti. I dakle, kad dođe svjetlo, mi se trebamo spoznati i priznati svoju udaljenost, veliku količinu zločine, čistoće, i onda ne biti obeshrabreni, nego tad u poniznost ići k njemu i iskoristi sve što nam daje na dar i onda se promijeniti i tako postići cilj našeg života. Stoga nikad ne morate biti obeshrabreni, pa čak i ako uvijek iznova postanete svjesni vašeg stanja slabosti. Jer onaj koji je sam izvor snage od vječnosti, on sva svoja stvorenja neograničeno i opskrbljuje time, čim snagom, jedino što se samo stvorenje zato mora otvoriti. Zašto? Da primi potpunu proviziju ili opskrbu svega što nam je potrebno za zemaljski život. To nam je dostupno. Sve. A to se događa što? Otvaranje da bi primili sve što nam treba, bez čega ne možemo, a s time sasvim izvjesno možemo, postići cilj nadvladavanja sebe i usvajanja ponovo božanske nesebične ljubavi. A to se događa, dakle otvaranje, kroz vezu sa mnom u molitve. Evo ga sad, pazi misa. Stoga je molitva milost od najvećeg značaja, jer time sve postižete. Stoga je molitva milost od najvećeg značaja, jer time, dakle ispravnom molitvom, sve postižete. Samo snaga vaše vjere uvjetuje stupanj prijema snage, i ta vjera bit će sve veća samo kad to isprobate. Dakle, kad si damo priliku i ovo primijenimo, pa ćemo se uvježbati. On će nas susrest na putu u našoj slabosti jer nas ljubi i onda ćemo potaknuti time sve revnije prionuti uz njega, primati sve veći upliv i lakše će nam biti nadvladavati sebe i sve više ćemo se na taj način približavati. Samo snaga vaše vjere uvjetuje stupanj prijema snage i ta vjera bit će sve veća samo kad to isprobate. Ako mi se iskreno preporučite i s povjerenjem očekujete moju pomoć.
Ja uistinu ne ostavljam niti jednu molitvu neuslišenu, jer ja sam ili osobno želim da se vaša snaga množi. Zašto? Pa da opet postanete bića puna snage i svjetla, kao što ste i bili u početku. On želi da mu se vratimo. Zamisli, on želi da mu se vratimo, sve je učinio da mu se vratimo, sva sredstva nam je priskrbio i sad mi molimo i on nam ne da. Pa mora biti da je greška na našoj strani. Jedino što vas snagom ne mogu opskrbiti protiv vaše volje, dakle kad je srce zatvoreno, jer smo i dalje u otporu, dalje u sebi, dalje ga ne priznajemo, dalje i dalje se ne ponizujemo, jedino što vas snagom ne mogu opskrbiti protiv vaše volje, nego vi sami morate doći k meni i žudit za snagom. Vi se sami putem iskrene molitve morate otvoriti i uistinu ćete moći primiti sve što trebate kako biste sazrili još na zemlji. Dakle, to je potpuna opskrba. To je ono što ja znam i u mailu staviti kao poticaj na kraju. Ostanete mi zdravo ili budete zdravog tijela, po trećoj Ivanovoj drugi stih, kao što i vaša duša dobro, i obilujte sa svime što vam je potrebno za uspješno zemaljsko hodočašće. Dakle, nama je dostupno sve u njemu. I on nam to želi dat, jer želi da mu se vratimo. Ali se mi moramo otvoriti, a to se čini kroz iskrenu duboku molitvu u poniznosti, koja je posljedica poniznost, svjesnosti o našoj nečistoći i ogromnoj udaljenosti od Boga. A i tijelo će biti podmireno, ne moraš se brinuti da će ti faliti nešto za zemaljski život, kako bi ono duši poslužilo za sazrijevanje, kako bi onda koristilo snagu za djelovanje u ljubavi i time bila ispunjena svrha zemaljskog života. Dakle, svrha se ispunjava kroz istinsku ljubav, ali da bi živjeli istinsku ljubav, moramo odostati sve neljubavi ili nadvlada samoljublje, što ne možemo svojom snagom jer smo ga prepuni. I ko što jučer bilo rečeno, čak i ona vanjska dobra djela uglavnom su ukorijenjena u samoljublju i zato ne donose potrebne rezultate. A i tijelo će biti podmireno kako bi ono duši poslužilo za sazrijevanje, kako bi onda koristilo snagu za djelovanje u ljubavi i time bila ispunjena svrha zemaljskog života. I evo ga sad opet, ovo je jedna od ključnih ideja ili ključnih istina, a to je kad nas razotkrije svjetlo, ne bojimo se onoga što smo spoznali, jer nam je razotkrio koliko smo loši, nesposobni, daleko od njega, da bi mogli zavapiti ponizno i otvori srce da primimo milost bez koje ne možemo postići naš cilj. Ali ako bježimo nazad u tamu, to nastavimo sakrit, to je samo dokaz velike oholosti, zadržavamo otpor, ne želimo ga priznati i vlastitom krivnjom ostajemo slabi, potlačeni i eventualno ćemo opet propasti. Ne bojte se svoje slabosti, jer u slabome ja ću moći biti silan. To ono što je Pavle rekao, hvala ti Isu, tri puta ga molim da mu otkloni te silne nevolje, muke, probleme po putu. Ali on je rekao, ne, dovoljna ti je moja milost, drugim Korinčanima 12.9, jer se moja snaga usavršuje u slabosti. Ne bojte se svoje slabosti, jer slabome ja ću moći biti silan. Zato i kaže u 10. stihu, i zato se raduje, kaže Pavle, jer kad sam slab, onda sam jak. Zamisli to. Ne bojte se svoje slabosti, jer u slabome ja ću moći biti silan. Samo ako se ovaj u svojoj slabosti okrene meni samome i moli me za snagu i svjetlo i milost. Amen. Zašto slabome? Jer se ne moli koji je jak. Moli se koji je spoznao da je slab. I u toj slabosti se njegova snaga može očitovati i usavršiti, a s njom uistinu možemo sve. Evo Isuse, tebe na slavu. Amen. Amen.